u ruci držim knjigu koja je ugledala svjetlo dana unazad mjesec dana. Riječ je o jednoj knjizi posvećena slatkovodnim ribama Bosne i Hercegovine. Ovo je knjiga na koju sam ja radio možda više od 20 i 25 godina sa željom da se popuni jedna apsolutna prozina kad je u pitanju literatura koja tretira našu bosansko-hercegovačku itiofaunu, a koja je po mnogo čemu specifična. U ovoj knjizi obrađeno je svih 118 vrsta riba koje su do danas registrovane na području Bosne i Hercegovine. Knjiga je koncipirana tako da svaka od obrađenih vrsta ima nešto što se odnosi na njenu biologiju. Uz korektan latinski naziv dati su podaci o nazivima engleskom, njemačkom i francuskom jeziku, zatim nešto što se zove biosistematska dijagnoza, što bi u prevodu značilo lična karta ribe, zatim opis i biologija, rasprostranjenje, status populacije i mjere zaštite. Ova stavka je posvećena posebno onim vrstama koje su kod nas endemične, koje su rijetke, prorijeđene, neke gotovo su potpuno nestale. I odgovarajuće međunarodne konvencije kojima se te ribe štite. Evo, nosimo, znači, prvu količinu ribe. Lokalitet je Carinski most, Carinski pjesak, kao što je predviđeno ribarskom osnovom. Poribljavanje kasni 2 mjeseca. Zato kašnjenje sada, ko je odgovoran, vjerovatno elektroprivreda i vrijeme raspisivanja tendera. Međutim, to nama odgovara, u ovom slučaju riba je malo veća nego što je bila ranije godina. Inače, ovdje na ovom mjestu se svakako nalazi prirodno mrjestilište mekovsne pastrnke, tu nekih 50 metara uzvodno. Što se tiče samog puštanja riba, treba znači što manji stres da doživi, treba da se izjednači temperatura vode znači u rijeci i unutar kante, da ne bi bilo naglog šoka prilikom puštanja. Znači, danas ćemo ukupno pustiti po ribarskoj osnovi, znači to koliko pripada ovo našem udruženju, 9000 komada mekovsne pastrnke. Danas je jedan od sretnijih dana, one koje ja očekujem tijekom jedne godine, a to je poribljavanje mekovsnom pastrnkom. Nalazim se na ribogojilištu Laks. Ribogojilište koje već četvrtu godinu uspješno poribnjava mekovsnom pastrnkom dio rijeke Neretve. To je jedino ribogojilište koje se inače javi na tender da poribljava i daje veliki trud, ali i uz našu potporu. Naš biolog, gospodin Pavle Spasojević, cijelo vrijeme od mrijestenja pa do poribljavanja prati uzgoj mekovsne pastrnke i način na koji ona dostigne ovu dužinu na koju danas je puštamo. Znači, ovdje smo na lokalitetu Donje Mahale. Ovdje ćemo znači, da pustimo drugi dio od 4500 komada mekovsne pastrnke. A tu će da nam pomognu članovi ove udruženja, sinovi Mahale. Inače, s njima imamo jako dobru suradnju i oni znači, svako poribljavanje nam pomognu da snesemo ribu, da ribu pustimo dole u vodu i ujedno paze ribu koja se pusti dole da ne bi bilo znači, izlova, da ne bi bilo nekog krivolova,
dok se riba adaptira, znači, na prirodne uvjete u rijeci na reci. Prisustvujemo poribljavanju mekušne pastrnke na području Neretve, odnosno na području Mostara. Ja sam predstavnik podružnice hidroelektrane Neretve Jablanica, koja je u organizaciji i jednim dijelom koja financira poribljavanje rijeke Neretve. Naravno, prema ribarskim osnovama i prema zakonu, odnosno prema pravilima. Naravno, i na drugim područjima poribljavamo sa drugom ribom, sve prema ribarskim osnovama, i prema onome što je istraženo nazad 10 godina. Ovdje imamo dvije ribe koje su prilikom vađenja iz ribnjaka, iz bazena, znači povrijeđene, oštećene i nisu preživjele. Ovo dole je znači potočna pastrmka koja se gaji u ribogojilištu Laks. Evo vidite ove crvene tačke, vidite glava kako izgleda. A gore je znači riba s kojom smo danas poribili rijeku Neretvu, znači ta mekusna pastrnka. Evo možete vidjeti, znači građu glave koja je drugačija, znači od ove donje ribe. Boja je drugačija, znači peraje su isto tako drugačijeg oblika. Kao što se vidi, znači kompletno je potpuno drugačija vrsta ribe u svakom slučaju. Znači, ovo demantuje priču da poribljavamo mlađu potočne pastrnke ili mlađu kalifornijske pastrnke. Znači, ova mlađa znači, ima sve moguće papire koje su izdale znači, relevantne ustanove u ovoj državi. Znači, rađena je analiza ne samo matičnog jata, nego je rađena DNK analiza i mlađi koja ide u poribljavanje. Svi zainteresovani koji žele da provjere validnost da kažem, ovih riba i ovih nalaza mogu da se znači, jave u Institut za genetički inženjering i biotehnologiju u Sarajevu profesorima Kasimu Bajroviću i Narisu Pojskiću. Mislim da je adresa Gajev trg broj 4. Tako da što se tiče znači, udruženja ribolovaca Neretva, Mi smo našu obavezu s ovim izvršili i mi nemamo nikakvu sumnju u to da li je ovo mekusna pastrnka ili nije. Znači, svi relevantni, svi podaci mogući, sve inspekcije su potvrdile i složile se s tim, znači, od instituta, od elektroprivrede, znači, koja raspisuje tender do proizvođača, znači, da je ovo u stvari mekusna pastrnka. A naša dužnost je bila, kao što ste svi vidjeli, samo da je pustimo u rijeku Neretvu normalno i da prihvatimo. Evo, potpisujemo znači zapisnik o završenom poribljavanju za elektroprivredu, znači ovaj dokument, a ovo je dokument znači inspekcije kantonalne, inspekcijski pregled. Ovo je znači zapisnik o inspekcijskom pregledu, evo inspektorica je potpisala, kopija ide nama. Ovo je znači otpremnica od isporučioca. Laks deo od Mostar, znači evo, tu je količina 9000 komada, mekusna pastrnka do 8 cm. Osim znači salmonida i ciprinida, vidimo ovdje imamo i veću količinu somova koji zajedno žive znači u ovim kafezima pored salmonida i pored šarana. Evo tu je znači som koji se, pored ovih ostalih vrsta riba, uzgaja jedino, znači, na Salakovačkom jezeru i ovom dijelu federacije, znači, na ovom ribogojilištu. Inače, i s njim se može poribljavati po ribarskim osnovama. Evo, ima još jedan primjerak. Znači, prema ribarskim osnovama gdje je predviđeno. Inače, rijeka Neretva se u svakom slučaju ne poribljava sa somom. Međutim, u ovom jezeru, znači Salakovac, se nalazi som koji normalno živi i ima ga jako veliki primjerak.